Kako tvoj optimalan dan izgleda? Pitanje je kako hoćeš ti živjeti? Kako hoćeš ti živjeti u svom životu? Na mom putu mi je pomoglo opisati moj optimalan dan. Znači, kada se probudim, šta radim, šta mislim, s kim sam u mojom stanu, u mojoj kući, imam li djeci, šta radim prvo, šta jedim, idem na sport, kako izgleda moj dan, kako je strukturiran, kako hoću se osjećati taj dan, kako mi je moj optimalan dan u životu. I to sam ja sebi pitao često i sebi sam kod jednog seminara ovdje u Njemačkoj, Christian Bischoff seminar, tu sam bio, to mi je stvarno pomoglo. Svakoj Njemačkoj, ko u Njemačkoj živi, priča njemački, mogu preporučiti, idi na taj seminar, idi na taj event, možeš dole kliknuti na link, kupiti sebi tiket i otići tu, jer tu smo naučili kako opisati svoj optimalan dan i zašto je to tako bitno. Vidiš, ti u svom životu, to je isto zakon privlačenja na jedan način, ti u svom životu ćeš privući situacije, ljude i šanse koje će tebi pomoći doći do cilja tvoga. I ako ti nemaš nikakav cilj u svom životu, onda će doći situacije i događaj i ljudi u tvoj život koji će ti pomoći da dođeš do nikakvog cilja. Ako nemaš nikakav cilj, onda će te život tamo vamo gurati kako život misli. Ako ti imaš konkretnu viziju ispred očiju kako tvoj optimalan dan izgleda, kad opišeš svoj dan, onda ćeš vidjeti kako ćeš korak po korak potrefiti ljude, situacije, šanse, mogućnosti koje će ti pomoći doći do tvog optimalnog dana. Jer imaš ti fokus od tog optimalnog dana i razmišljanje, znaš točno kako tvoj dan izgleda. Svaki dan misli o tom danu u budućnosti. Svaki dan misli o tom danu u budućnosti. Kako taj optimalan dan izgleda. Napiši to jednom na cedlju, napiši na cedlju korak po korak od ujutru do navečer kako izgleda tvoj dan. I onda ćeš vidjeti, to ti mogu obećati. Vidjet ćeš kako dan po dan, mjesec po mjesec, više situacija i mogućnosti u tvoj život dolaze koje će ti gurniti u tu situaciju da dođeš u realnosti do tog optimalnog dana. To ti mogu ja obećati iz svoga iskustva, jer je tako bilo kod mene i tako je kod toliko ljudi na ovom svijetu koji su svoje vizije napisali, koji znaju šta hoće. I ti znaš u sebi, u svom srcu šta hoćeš. Ti znaš točno šta hoćeš. Pitanje je samo jesi li hrabar doći dotle? Jel se bojiš? I ako se bojiš, to je dobra stvar. Jer to ti pokazuje da si na pravom putu. Srce će te voditi dotle da situacija u tvom životu koje ti mogu pomoći. Pitanje je samo hoćeš ti to akceptirati, tu pomoć. Ili ćeš blokirati jer misliš da ti nisi vrijedan dovoljno za to, jer se bojiš ili ne znam šta. Kad prođeš kroz tu situaciju tvoga straha, ovo ti je strah i ti si tu, ako se tu okreneš, nećeš nikad saznat šta je iza ovoga. Šta je iza ovih granica tvoga straha. Zato ti mogu preporučiti od svoga cijeloga srca, napiši kako ti izgleda optimalan dan, od ujutru do navečer.
kreni misliti o tome kako možeš realizirati taj optimalan dan, kreni putem novim u tvom životu i kad imamo straha, prođi kroz taj strah. O novi život. Sve najbolje na tvom putu do optimalnog dana ti želim. Sve najbolje u tvom životu. Čujemo se, vidimo se uskoro. Ćao!